je situacija evo, ozbiljna i gužva je velika. To je sebe sve. Dobro je da su ljudi zainteresirani se za tu politiku na nižu razinu, mjesto zajednicu, to s jedne strane je dobro. Nam je najviša. Kadima. I to je dobro. Ja nemam ništa protiv tu što, je, što vas je došlo ovoliko. Bez obzira na nekakve situacije koje su dovele do ovoga, ali nema veze, sve je to za ljude i demokraciju i to su demokratski procesi, ali nije baš situacija baš pomirljiva, čini mi se da nećemo uspjeti napraviti ništa. Ovdje ćemo se, bojim se, gudvati, svaljati, pripucavati. Sad ima zakon, ne znam je li točno je na snazi, izbor za mjesnu zajednicu će biti buduće isto kao i za općinu načelnika, isti će izbor biti. I liste i pravo glasa, pravo birati, biti biran, imat će sva. Ja mislim da je najbliže vi radite, vi mislite da trebate raditi kako god vi želite, ali ja mislim da bi najbolje bilo vidjeti, uskladiti taj zakon, je li ovo više slaži, nisam siguran, ako nije više sigurno brzo. Ovi naredni ciklus biranja novih predsjednika, birat će se po tom zakonu, gdje će biti taj dan izbori u općini Široki Brig za sve predsjednike mjeseca. Iće se na izbore, biračka mjesta, mjesta zajednica Mokro, ima se svoje biračko mjesto, svi će izaći na izbore, lista će biti svaka stranka i šta ja znam, grupa građana, ovi oni svoje će liste predložiti, izborno povjerenstvo će to provesti i to je, ja mislim, najbliže nekoj realiti da napravimo, da se ne bude sad će nas ovdje, a već je počelo, vidim ja tu, ja znam se prijeti situaciju kakva je li to trebalo, nije trebalo, ja ne znam, neću nikoga ne usuđivati, ni govoriti da je krivu, da je u pravu. Tako da, po meni, ja mislim, evo, vi možete vas, nekoliko vas skupiti se, pa o tom još malo ratujete, da je najbliže to. Ako se svađamo dva sata ovdje sve, izvrijeđamo se i onda ništa ne napravimo, onda bolje ništa ne radimo. Ja mislim da je to je, pa nema, evo, to je prilike da ja sad ne ulazim dalje, a taj izbor će biti sigurno, ako ne sad ovo lito do šta je znam. Ili u roku Mi smo svjedoci ovoga vremena zadnjih nekoliko mandata, pogotovo i ovaj zadnji mandat gdje se nijedne godine ti, Miro, vrlo dobro znaš da treba na kraju godine izvješće financijsko... Ti si blagoslovio, jesi meni Ante rekao u općini, kad smo došli, da se ne dijeli granica, da se ne stavlja, jesi granice dok se ne obavi javna rasprava, dok se narod ne upozna. Međutim, to je urađeno bez našeg znanja u ime nas. Ti si blagoslovio. Koja granica? Šta ti sad javljaš? Ja sam još ovdje vijećnik gospodina predsjednika, tako? Ovo je zadnja skupina. Pravno
pravni akt na zbog čega radi, odlučuje, nije postojala. Ti dobro, vrlo dobro znaš, Miro, i tvoje službe znaju. Evo, nikad se nisi nam je obratio, a na zahtje, na urgenciji su poslaci nekve klašule da ima mjesna zajednica. Pa ništa nisi prazan, sad tu si posla. Pa priznaješ bez zakonje u tvojoj, ti si izvršna vlast. Ti priznaješ bez zakonje. Ja radim da pa ja znam. Radi, pa ti. Moraju se birati. Ne radiš. Ovo nije svjesno. Naravno što je urađen potez. A onaj, što se niste odazvali?
na zbor. Mi smo izabrali i putili smo prema općinskim službama za društvene djelatnosti sve naše i prema statuta i odluke i zakona. Gospodine Stišković, ima vas sud, tamo te na sud. Tamo te na sud i nek sud donese odluku. Šta si imao mi ovdje raspravljati? Ako su pravi, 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 ako su Rekao ga načelnik da neće biti donijeto, da se po hitnoj proceduri na gradsko vijeće stavi prijedlog da sve mjesne zajednice koje imaju alarmantno stanje kao što mi imamo, da se u roku od mjesec dana od te odluke raspišu izbor u mjesnoj zajednici, da se izabere predsjednik, a ostali da se stavi prijedlog kad su svako 4 godine općinski izbori, da se biraju predsjednici mjesnih zajednica.